Eto nas u našoj virtualnoj učionici. Ako ste mislili da ćete me izbjeći ovo 2 tjedna, naravno da niste u pravu. Što se tiče našeg gradiva za danas i za sutra, odnosno ovisno o tome kada ćete se već priključiti ovoj našoj virtualnoj učionici, bit će povijest hrvatskog književnog jezika. Vi koji ste to radili već u četvrtak, imali ste jako puno toga napisanog, pa onda da mi to lagano sistematiziramo i da vam ja ispričam što je zapravo najvažnije. Naravno da ćete u svoje bilježnice prepisati ovo što vam ovdje stoji. Ovo vam je kao ploča koju sam vam ja recimo ispisala. Dakle, naslov nam je povijest hrvatskog književnog jezika. Kad kažemo da je književnost na čakavskom, štokavskom i kajkavskom narječju, naravno, mi znamo da nastaju i dan danas pjesme na trima narječjima. Međutim, kad govorimo o razvoju hrvatskog književnog jezika, dakle u 16. stoljeću, zbog nepostojanja zajedničkog jezika, hrvatski su pisci pisali na različitim narječjima, najčešće su rabili rječnik svoga zavičaja, a tako je bilo sve do 19. stoljeća. Kad govorimo o 16. stoljeću, dakle čakavskim narječjem, pisao je Marko Marulić, zatim Petar Hektorović, Hannibal Lucić i Petar Zoranić. Ja ću vam ovdje izdvojiti Marka Marulića, kojeg još i nazivaju ocem hrvatske književnosti, i to zbog njegovog dijela Judita, o kojoj sam vam već nešto i pričala. Dakle, radi se o zapravo tekstu iz Biblije koje Marulić preuzima, prilagođava Splitu i tom području i razdoblju navale Turaka i priča o ženi Juditi koja je bila udovica i onda su od nje tražili da spasi Split. Ona je to napravila tako da je otišla u šator glavnog među Turcima i ono što je naravno zavala ga je, bila je lijepa, malo ga je i opila, odrubila mu je glavu, s tom glavom je iz njegovog šatora pobjegla do Splita i tako su se Turci ujutro kad su se probudili vidjeli glavu svojega vođe na zidinama, naravno pobjegli i prepali se. Što se štokavskog narječja tiče, tu se ističu Marin Držić, Šiško Menčetić, Đore Držić i Mavro Vetranović. Dakle, to je izuzetno bogata književnost i na štokavskom narječju, a najsiromašnije, kao što možete vidjeti, jesu djela na kajkavskom narječju Antuna Vramca, iako je on itekako važan. Za 16. stoljeće svakako naučiti i znati da u 16. stoljeću izlazi prva velika jezikoslovna knjiga, odnosno prvi hrvatski rječnik. Napisao ga je Faust Vrančić, zapravo možemo bolje reći da ga je sastavio, ne napisao, 1595. godine i naziva Rječnik 5 najodličnijih europskih jezika, a tu su talijanski, latinski, njemački, dalmatinski i mađarski. Dakle, možete vidjeti da on zapravo hrvatski jezik naziva dalmatinskim. Nemate ovdje baš kao hrvatski jezik. Inače, sam rječnik napisan je na latinskom i njegov stvarni original naslov je Dictionarium quinque nobilissimarum Europae linguarum latine, italike, germanike, dalmanike et ungarike. Dakle, bio je to prvi hrvatski rječnik koji je napisao Faust Vrančić i molim pazite, on je hrvatski jezik nazvao dalmatinskim. U 17. stoljeću nastaje pak prva hrvatska gramatika. Sastavio ju je Bartol Kašić 1604. godine i nazvao ju je Temelji ilirskog jezika u 2 knjige, odnosno ona je opet pisana na latinskom, Institutionem lingue liricae libri duo. Vi morate znati samo ovaj hrvatski naslov. I onda ovdje što vidite, Vrančić je hrvatski nazvao dalmatinski, a Kašić sad naziva hrvatski ilirskim jezikom. Sad Kašić u gramatici dakle zaključuje da je štokavsko narječje najrasprostranjenije, stoga je onda kao najprirodniji odabir za podlogu književnog jezika. Naravno da su mu to onda kasnije mnogi zamjerali. U pokušaju da se povežu sva 3 narječja i stvori jedinstveni jezik, veliki se pak broj jezikoslovaca, dakle onih koji se bave jezikom i književnika, okuplja u gradu Ozlju oko velikaških obitelji Zrinskih i Frankopana i tako nastaje Ozeljski književno-jezični krug. Ovdje se naravno ističu Petar Zrinski, Fran Krsto Frankopan i Katarina Zrinska. Čisto da znate. Tu nam je također važan Belostenec i njegov Gazofilacijum, te Pavao Ritter Vitezović sa svojim latinskom ilirskim rječnikom.
Ivan Gundulić pak u Dubrovniku je jedan od najpoznatijih pisaca, piše Suze sina razmetnoga, Dubravku i Osmana, a Osmana je kasnije nadopisao Ivan Mažuranić jer su nedostajala 2 pjevanja. Što se tiče Suze sina razmetnoga, to vam je jedna itekako poučno djelo koje govori o razmetnom sinu, odnosno sinu koji odlazi u Italiju, potroši sav novac na, bolje da ne spominjem što sve, i onda se vraća ocu. Naravno, opet tekst iz Biblije. Što se 18. stoljeća tiče, pišu se rječnici i gramatike koje vi ne morate na svu sreću sve znati i učiti, a u 19. stoljeću nastaje Hrvatski narodni preporod ili Ilirski pokret, o tome ste već radili i iz povijesti, gdje oni kažu da jezik jednak narodu, tu je onda jednako borba za nacionalni identitet i borba za zajednički jezik i pismo. Vi znate da je sve do 19. stoljeća službeni jezik u Hrvatskoj bio latinski, a Ivan Kukuljević Sakcinski tek 2. svibnja 1843. godine u Hrvatskom saboru drži prvi govor na hrvatskom jeziku. Iste 47. godine zapravo proglasio hrvatski jezik službenim u trojednoj kraljevini Dalmacije, Hrvatske i Slavonije. Ovo što je ovdje važno, a to je da je Ljudevit Gaj sastavio slovopis, odnosno pravopis, nazvan Kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja. Dakle, ovdje imate ovaj naziv horvatsko-slavensko pravopisanje. Dakle, to je ono što nam je najvažnije, dakle, zapamtiti u povijesti jezika prvi rječnik, prvu gramatiku i pravopis Ljudevita Gaja. Zašto nam je taj pravopis izuzetno važan? Jer on tu prvi put koristi dijakritičke znakove, dakle za ć, č, š, ž, i više se za jedan glas nije koristilo više slova, kao recimo za bilježenje š i ž, već je to ostalo samo kod glasova lj, nj i dž. Što imate za zadaću? Ispuniti listić koji sam vam priložila, zalijepiti ga u bilježnicu, naravno ispuniti ga, i rješenje ćete dobiti sutra, odnosno na sljedećem satu. Budite mi dobri i veseli.